znak navješta tajnu vidljivu onima koji ugledaju. Prosula je po nebu svjetlost sjajnu. Videju oni koji trebaju. Tu divnu tajnu velike moći, tajnu koja je put do neba, uvijek nam je u pomoći i svatko od nas je treba. Kolika tajna se krije u tome znaku, ta zvijezda čista i sjajna, kroz tisuće godina svjetli nam u mraku i uvijek ostaje vidljiva tajna. Navješta ona blagoslov svijetu, njegov početak, njegov kraj. O, kolika tajna, o, kolika tajna nije više tajna. Sve je to Bog.